Hvaljen Isuse Marija, pod budnim okom Oca Nebeskog, u snazi Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga. Idemo malo. Poštovani Fraboža Radoš, zahvalan sam vam što ste moje pismo pročitali od riječi do riječi, ali taj pogani Don Ivo Ćurić je samo zapalio malu vatru koja se kasnije pretvorila u veliki oganj, na kojem sam se čitav život pekao i izgarao ne znajući što mi se iza leđa događa. Hvala vam također na vašem komentaru mojeg pisma. Naravno da sam se i ja borio svim sredstvima da preživim i dokažem da je sve laž što mi se na leđa objesilo i to nosim čitav život. Uskoro ulazim u 8. deceniju života, ali sotonska dojenčad će do zadnjeg dana mojeg života revat protiv mene. Pa neka revu, ono što je važno je činjenica da se nikada nisam osjećao kao žrtva, a to mi je davalo snagu da se borim za svoj ugled i čast, te na kraju krajeva za goli život. Ono što sam primijetio prateći hercegovački slučaj i sve vaše javno djelovanje je činjenica da i vi se ne osjećate kao žrtva, nego ste poput neobuzdanog lovca na nečasne pojedince u crkvi i oko nje, te javno razotkrivate njihova nedjela. Moje je mišljenje da su to sve punoglavci ili osobe zaostale u razvoju, bez obzira da li se radi o razvratu moralnom ili materijalnom, jer razvijene ličnosti razumno postupaju svim životnim okolnostima i imaju jak osjećaj za moralnost i svakog momenta znaju što je ispravno, a što je pogrešno. Također razvijene osobe su po sebi etične i ne treba ih nitko na to upozoravati, jer u svakoj situaciji točno znaju što je zlo, a što je dobro i uvijek će izabrati dobro. Etička i moralna pravila postoje samo za osobe zaostale u razvoju ili, kako ih ja nazivam, punoglavcima. Želim vam svaku sreću na ovom i na onom svijetu i neka vas Božja milost prati. Želim vam ugodan dan u srdačne pozdrave iz Splita, te primite izraze moje dubokog poštovanja. E, da još jednom se prisjetimo toga pisma. Poštovani Frabože Radoš, pratim vaše aktivnosti od samog početka i zahvalan sam vam na svakoj objavi, jer je naš narod vjerujući i njihova vjera je toliko duboka da ne mogu ni pomisliti da bi svećenici mogli biti pored službe Bogu i opaka. Sotonska dojenčad. Ja duboko vjerujem u vaše tvrdnje jer anomalije u crkvi postoje, ali su prikrivene i o njima nitko javno ne govori. Mi koji smo žrtve tih anomalija većinom negativne posljedice osjećamo trajno od okoline u kojoj živimo. Ja sam Ante Jukić, rođen 31.1954. godine u Rastovcima, općina Novi Travnik, a u Dubrovačko sjemenište sam došao 1968. 1971. godine iz Novog Travnika nas je bilo više od 10, od čega su neki vremenom napustili poziv i nastavili svjetovni život, a neki su ostali u časnoj službi Bogu. I danas su svećenici. Među tim časnim svećenicima nalazi se jedan nečasni, Don Ivo Ćorić iz Rastovaca kod Novog Travnika, a sada na nekoj seoskoj župi u Kotorskoj biskupiji. Ivo Ćorić je moja generacija iz moje župe, pa smo se na neki način i družili. U svemu je želio učestovati, ali je uvijek bio među najgorima i u školi i u slobodnim aktivnostima, što je očito da je bio osoba zaostala u razvoju i od takvih je moguće svašta očekivati.
Nas nekoliko se izdvajalo iz prosjeka i bili smo superorniji i u školi i u slobodnim aktivnostima kao što su tenis, nogomet. A on jadnik to nije mogao podnijeti, te je odlučio da mi napakosti na način da je iz Dubrovnika, a i iz Novog Travnika, kad smo bili na ljetnom raspustu, pisao ljubavna pisma djevojčicama našeg uzrasta i potpisivao se mojim imenom. Može se zamisliti kakve je sve gadosti mogao pisati dječak za ostao u razvoju i to sve na moj račun. Epilog svega je da su za ta pisma saznali roditelji, pa svi župljani i naravno moji poglavari u Dubrovniku i nečasno me otpustili iz Sjemeništa nakon trećeg razreda gimnazije. Nakon vojnog roka nastavio sam živjeti u Splitu s kursom građevinskog majstora, a onda u Zagrebu sam morao polagati sve gimnazijske predmete i maturu, a nakon toga sam diplomirao na AOP-u, automatska obrada podataka, za zvanje kompjuterski programer jezika Assembler, a čitav radni vijek sam bio operativni menadžer u građevinskoj industriji u Republici Hrvatskoj i Njemačkoj, a za svoju rodbinu i župljanje sam ostao naka kakvog me je opisivao i na čemu je radio Don Ivo Ćorić. Don Ivo Ćorić postao je nečasni svećenik i u vrijeme rata izašao iz službe i ratovao u pozadini uz kuharice. Jedne prilike je zamalo ubio vojnika koji je krivo pogledao njegovu priležnicu koja je do njega već sve okusila. Nakon rata ponovo se vraća u svećeničku službu preko svojeg rođaka, inače poznatog i časnog svećenika koji mu nalazi mjesto u Kotorskoj biskupiji. U Zagrebu slučajno sretnem zeta Don Ive Ćorića i iz prve ruke saznajem da je taj zet po prezimenu Čurak iz Nević Polja kod Novog Travnika jedne godine ljetovao kod Don Ive Ćorića. Tako mi on priča da su svaki dan u župni ured svraćale različite žene, udate, stare djevojke, razvedene, udovice. I ono što Don Ivo nije mogao servisirati, gurao je svojem zetu. A kako je njegov zet normalna obiteljska osoba, tu Sodomu i Gomoru nije izdržao i prije vremena se vratio s ljetovanja. Dok mi je to opisivao, bio je jako uzbuđen s pitanjem kako je to moguće da to župljani ne znaju ili kako je moguće takva seksualna perverzija. Moguća je samo kod osoba zaostalih u razvoju ili, kako ih ja zovem, sotonska dojenčad, jer iza sebe ostavljaju samo zlo. Ovo što sam napisao je opće poznato u našoj župi Rankovići kod Novog Travnika, kao i u Kotorskoj župi gdje ova pogana neman djeluje, a njegovi poglavari to pod navodnicima ne vide i pod navodnicima ne znaju. Poštovani Frabože, bit ću vam zahvalan ako ovo moje pismo cijelo pročitate, pa neka vjernici znaju kakvih ima svećenika ili bar ono što vi smatrate da je vrijedno javnog spomena. Želim vam lijep i ugodan dan u srdačne pozdrave, izraze mojeg dubokog poštovanja. Anto Jukić. Zašto sam ponovo pročitao? Jer kad sam objavio prvi put, očito je bila diverzija. Pa znam, pratim, gledam koliko ima pregleda, a ovdje je neka diverzija bila, pa su omeli da se ovo gleda i sluša. Ante, hvala ti na svakoj riječi. Vidi se, stariji si od mene, školovaniji, učeniji, vidi mi po pisanju, Bogu hvala i na tom daru, ali vidi se kako razborito razmišljaš i stvarno je to tako. Zar može normalna osoba ne znat šta je zlo, šta je grijeh, šta je prijevara, šta je podmećanje? Ne može. To stvarno što ti kažeš
ovi punoglavci ili ljudi koji su tako bolesni, samo oni ne mogu praviti razliku između dobra i zla. Onda se postavlja pitanje odakle je ta bolest. Pa zna se odakle je svaka bolest dolazi. Od Boga je zdravlje, od demona je bolest. I ovaj bolesnik, on se vjerojatno nada kako će ga tamo u raju još nagrada čekat, što ovakav kakav je, čineći svjesno zlo, ko nekakav je svećenik, pa valjda ovi njegovi koji ga podržavaju, nekako su ga uvjerili, dovoljno je da je s njima skupa i da su isti i svi će oni u raj. Ja mislim da se ja i ti slažemo, Ante. U njihov raj da ne želiš ni ti, ni ja. I s njima da nam je dosta i u ovom svijetu zajedništva. Pa bilo i na distanci. Neka i Bog ukloni što dalje od nas. A nama kako bude s našim Bogom i s našim, kako bi rekao, onim životom u kojem nastojimo stvarno živjeti po Božjim zapovjedima, svom Bogu ugađat, ne želeć nikome zlo, ali isto tako ni podređujući se njihovom zlu, nego mi ćemo se boriti i protiv njih i njihova zla. Pa na kraju kod Gospodina, kom obojci, kom opanci, jel tako moj Ante? Da će Bog, neće naša žrtva biti uzaludna. Želimo da i u ovom svijetu bude plodova od naše žrtve. Bog neka blagoslovi i tebe i sve one koji su poput tebe. Sve nas koji želimo doista pošteno, pravedno i istinito živjeti svoj život, bilo svećenički, bilo obični ljudski. Neka su demoni što dalje od nas, štitio nas i blagoslovio, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu vjekove. Slava mu.